Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite vijesti. Evo nekoliko najava. Studenti poduzetništva novu akademsku godinu u Pazinu počinju u novoj zgradi bivše pazinske vojarne. Ondje je danas svečano otvoreno sjedište odsjeka Riječkog veleučilišta. Vrpstu su simbolično presjekli dekan veleučilišta Dušan Rudić, državna tajnica Ministarstva znanosti, obrazovanja i školstva Ivana Mrkonjić, istarski župan Ivan Jakovčić i pazinski gradonačelnik Renato Krulčić. Upravo su četiri institucije kojima su na čelu zaslužne za obnavljanje i opremanje zgrade u bivšoj pazinskoj vojarni. Ovdje će 250 studenata poduzetništva i njihovi profesori imati na raspolaganju četiri dvorane, informatičku učionicu, vijećnicu, evidenciju studija i popratne prostorije. Niko, moram reći, nije očekivao da ćemo ovako brzo urediti jedan plemeniti prostor. Mi smo prije 4 godine pisali ugovor s gradom i dobili smo ovu zgradu i ovaj đački dom na korištenje. Pristupili smo ishodovanju dokumentacije, lokacijske dozvole glavnog projekta, izvedbenih projekata, angažirali uredno izvođače i evo danas svi vidimo kad se nešto hoće da se to može napraviti i brzo i kvalitetno. Uloženo je oko 3 milijuna kuna, od čega je 1 milijun osiguralo Ministarstvo znanosti. Osim financijske potpore iz ministarstva, Riječkom veleučilištu stiže i priznanje za kvalitetu rada i izvrsnost u obrazovanju. U ovom konkretnom slučaju vidimo da se već sada otvara studij poduzetništva i nakon toga studij pčelarstva. I kad pogledate, to su zapravo studiji koji nisu sami od sebe nikli ovdje, nego koje lokalna zajednica u suradnji s veleučilištem upravo strateški orijentirala da budu u Pazinu. U tom smislu mislim da je ovo izuzetno važno i za Pazin, jer će dobiti kvalitetan školovani kadar koji će moći vrlo brzo zapravo cijelu gospodarsku pazinsku sliku podići. Svjesni su toga i u lokalnoj zajednici, pa župan Ivan Jakovčić, pazinski odsjek Riječkog veleučilišta, ističe kao značajnu polugu programa Istre znanja. Unaprijeđenje sustava obrazovanja među prvim je ciljevima razvoja i grada Pazina, gdje su dvije srednje škole među najboljima u Hrvatskoj. Pridružuju im se već 4. godinu i pazinski studenti. Njih 30 ovih će dana kao prva generacija diplomanata upravo u novoj zgradi svečano primiti svoje diplome studija poduzetništva koji su pod okriljem Riječkog veleučilišta počeli i završili upravo u Pazinu.